naši slavi vatreni, srce su mu dali. Hvala Čimurić! Razao li sa tribina, kada krst se zaledi, kada čuje, to su tvoji vjernici, ne odustaj nikada, hrabro naprijed igraj ti, volio te rude štaš, nama najdraži! Dragi naši gledatelji, dobro vam večer. Nije tajna da se u Zagrebu igra najbolji nogomet, tako je to već godinama. Uz Maksimirske plave tu je cijela plejada zagrebačkih klubova koji stvaraju igrače i donose vrhunsku kvalitetu. Večeras ćemo pričati upravo o jednom takvom klubu. S nama su Davor Mladina, trener, i Ivan Zubić, pomoćni trener nogometnog kluba Rudeš. Gospodo, dobro nam došli. Dobro večer. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, prošle sezone nekako Varaždin je, možemo reći, bio malo bolji u cilju, izborio plasman u prvu hrvatsku nogometnu ligu. Ove godine imate novu šansu onako za popravni ispit. Što biste rekli? Pa evo, mislim da je Rudeš tokom ovih proteklih godina pokazao da zbilja igra dobar nogomet i da je u vrhu druge lige ili u prvoj ligi, tako da očito da je nijansa prevladala vezano za prošlu sezonu Varaždina. A evo, ove godine ja se nadam da ćemo napraviti sve da mi prvi prođemo kroz cilj i mislim da i zato imamo i mogućnosti i želje. Davore, vi ste klubu preuzeli prije 15 dana, iskusan ste trener, vodili ste mnoge klubove. Kako to da ste se prihvatili klube Rudeša? Pa evo, već sam naveo da je to ozbiljan klub koji je igrao i vrh druge lige i prvu ligu. Našu, normalno da sam pratio sve rezultate i njihove uspjehe i mislim da tu nije neki veliki dvojbi bilo. Klub je izražio želju da napada prvo mjesto. Ja imam neko iskustvo sa ulascima u tu prvu ligu 4 puta do sada. Tako da, evo, mislim da imam dovoljno iskustva da mogu pomoći u ostvarenju našeg cilja. Ivane, kako biste vi ocijenili dosadašnji tijek sezone? Odigrano je 11 kola, dijelite prvo mjesto s Cibalijom, oni imaju utakmicu manje. Je li tako? Koliko ste zadovoljni dosadašnjim rezultatima? Pa s obzirom da smo na prvom mjestu, možemo s tim, ajmo reći, biti zadovoljni, ali sigurno da smo propustili neke bodove, da smo mogli na kontu imati 3-4 boda više. Pa da bi, ajmo reći, malo se lakše disalo i da bismo imali nekakav već lagano odmak od naših najbližih pratitelja. Ali kao što je šef sam rekao, prvenstvo će biti teško, dugo i vjerujemo da ćemo na kraju mi proći kao prvi kroz cilj, ali sigurno neće biti u smislu da ćemo lagano prošetati se prvenstvo. Mislite li da ste bodove izgubili sada tijekom vikenda? Igrali ste protiv Dubrave 1-1? Pa možda nešto naša skromnija utakmica, ali Dubrava je isto tako odigrala utakmicu na jednoj jako visokoj razini. Da smo očekivali pobjedu, naravno jesmo, kao i u svaku utakmicu idemo na pobjedu. No međutim, to je prvenstvo, to je maraton i ne možeš unaprijed nigdje uknjižiti bodove. Te uspjeli smo opet, momčad pokazala veliki karakter kroz cijelo ovo prvenstvo, kroz ovih 11 kola, gdje smo puno puta zaostajali rezultatski na poluvremenu ili u nekoj fazi utakmice i uspjeli smo se vratiti i momčad pokazuju sigurno karakter da je spremna preokrenuti utakmicu. Na Krimeji protiv Orijenta to bio slučaj da smo došli do sva 3 boda. Sad u subotu, nažalost, nismo uspjeli, ali eto, i bod je u toj priči na kraju bio dobar. Davore, kako ste vi zadovoljni momčadi kojom ste preuzeli? Kakvi su igrači? Pa, dobri su. Mislim, pošto pratim ligu, jeli, kad radim i kad ne radim, mislim da imamo tu neku prednost dužine klupe. To je moje viđenje neko. I da bi to trebalo biti kao taj plus vezano za tu našu borbu za prvo mjesto. Jer poznavajući druge momčadi, imaju tu neke slične kvalitete, ima nas više. Ali mislim da mi imamo
najdužu, to jest najkvalitetniju klupu, što se pokazuje i u našim drugim poluvremenima, da mi uvijek napravimo razliku i mi smo u mogućnosti dati svakome gol. I ja sam i rekao, momci, vi ćete dati gol svakome, samo ga je bitno ne primiti. Prvenstva se osvajaju sa 1-0, 2-1, ne sa 5-4 i 4-3. I evo, na tome ćemo raditi da budemo tvrdi i dovoljno kvalitetni. Dakle, možemo zaključiti, bitno su tri boda, a ne broj pogodaka na utakmici. Točno tako. Koliko se momčad možda mijenjala u odnosu na lansku sezonu? Igrači koji su ostali, koliko im znači što imaju to iskustvo igranja i borbe za plasman u ovaj najelitni razred natjecanja? Pa u odnosu na prošlu sezonu ostalo nekakvih 70% igrača, takozvani kostur momčadi, ajmo reći, tu na okupu bio. Dečki su već dvije godine, znači i sezonu prije su bili u samom vrhu, na kraju su završili sezonu drugi iza Hrvatskog dragovoljca prije dvije godine. Sada su završili prošle sezone drugi iza Varaždina. I sigurno da imaju, što i pokazuju i na utakmicama i kroz treninge, veliku želju, velik motiv da smo ove godine mi ti koji ćemo ući u prvu ligu. Znači, iskustvo u nizu pobjeđivanja, iskustvo pobjedničkog mentaliteta u momčadi je definitivno prisutno. Sada samo kroz ovu sezonu, naravno, sve to skupa treba potvrditi. Planiraju li se možda neka pojačanja u zimskom prijelaznom roku? Vidimo da je dosta žestoka konkurencija. Od prvog do sedmog mjesta klubove dijeli samo 5 bodova. Dakle, svi zapravo žele u prvu ligu. Je, mislim, ja koliko sada vidim situaciju poznavajući momčadi, ja bih volio da se mi odljepimo što prije, ali mislim da će to biti tvrda trka do samog kraja. Vidit ćemo, evo, ova 4-5 kola do polusezone, kako će biti situacija na tablici, ali mislim da će biti uzbudljivo napeto i onda adekvatno tome. Ja sad malo i upoznajem igrača, sad mi neke kroz neke prijateljske utakmice više bih htio upoznat momke koji nisu igrali ove standardne, već znam, gledao sam i, ali ove momci koji su na klupi, koji su ta produžena klupa koja je bitna, njih malo da bolje upoznam, pa onda ću možda moći reći adekvatnije upravi kluba i svoja razmišljanja. Oni je vi znaju od direktora jednog i drugog pomoćnih trenera i stafa. A evo, ja ću još dati to neko svoje zaključno mišljenje, pa ćemo onda zajedno sjest, usaglasiti se vezano za možebitna pojačanja. Što biste rekli, ko vam je nekako najveći konkurent? S Cibalijom ste izjednačeni, tu pri vrhu su još Jarun i Vukovar. Pa evo, kažem vam da ima dosta ekipa i zbilja će biti zbudljivo prvenstvo. Vidite da mi nismo uspjeli dobiti te dvije utakmice kući. Cibalija nije uspjela dobiti zadnje dvije utakmice kući, ali to nadoknadili van i mi smo to nadoknadili u Orijentu. Bitno je samo da se piše bodovno stanje i da mi vratimo ove bodove koji su izgubljeni kući na nekom gostujućem terenu i da smo mi sa tim ritmom 3-1 bod sigurno u vrhu do samog kraja. Još je dugo do kraja, pa će vjerojatno biti tog mijenjanja stanja na ljestvici. Ivane, liga je ova godina skraćena sa 16 na 12 klubova. Čini nam se da je sada dosta ozbiljnija i zanimljivija. Što vi kažete? Pa po meni, ja sam bio u Ligi 12 prije 4 godine u drugom klubu i mislim da je Liga 12 za drugi rang hrvatskog nogometa puno kvalitetnija nego sa većim brojem sudionika. Samim time što je Liga izjednačenija, znači imamo momčadi koje su financijski stabilne da sudjeluju u tom rangu natjecanja i puno bolje zanimljivije prvenstvo. Rekli ste i sami, prvih 7 momčadi u 5 bodova. Tako je bilo uvijek i prijašnje godine kad je ta bila Liga 12. I po meni to je definitivno najbolji način druge lige, znači da funkcionira trokružno sa 12 sudionika u cijelom natjecanju. Moramo napomenuti da nekako Rudeš kao klub raste iz godine u godinu. Imate veliku omladinsku školu s više od 500 klinaca. Imate 20 licenciranih trenera. Dosta ovako impresivan podatak. Tako je, znači klub se razvija u zadnjih nekoliko godina na najveću moguću razinu što se tiče Hrvatske lige i hrvatskih nogometa. Tako nam stari pioniri, kadeti i juniori se natječu u prvoj HNL lizi sa svim ostalim klubima kao što su Dinamo, Hajduk, Osijek, Rijeka itd. Isto tako što se tiče trenera, znači imamo 8, ja mislim, profesionalnih trenera od strane grada Zagreba. Imamo dosta veliku brojku trenera, pomoćnih trenera u samoj školi nogometa, kondicijskih trenera, trenera vratara. Rekli ste i sami, preko 500 djece, znači svi se natječu u najvećem rangu svoje lige koje mogu biti, sudjelovati. Jel? I što se tog tiče, klub je tu odlično posloženi i na jednoj zavidnoj razini za jedan zagrebački kvartovski klub. Zvuči zapravo odlično ta brojka od 500 djece, znači da ipak ta djeca nisu samo doma uz kompjutere, PlayStationa i slično, nego se ipak i dalje vole baviti sportom.
Pa tako i u našem klubu imaju, hvala Bogu, odlične uvjete za rad. Znači, od terena sa umjetnom travom, od popratnih nekih sadržaja manjih terena, terena pod balonom, natkrivenih i tako dalje. Tako da su uvjeti za rad za tu djecu i za same roditelje kojima to olakšava pristup, dolazak na trening, odlazak s treninga i sve to skupa. I naravno, danas je to veliki problem što su djeca puno vezana uz mobitele, tablete i ostale kućne te video igrice i to sve skupa. I u klubu mogu najnormalnije trenirati. Priuštena nam je sva moguća trenerska pažnja i s pedagoške strane da se razvijaju kao mladi sportaši. Pa kasnije, ako i nekome se otvori mogućnost da uspije, sigurno da će to biti veliki plus za nogometni klub Rudeš da neko od najmlađe dobi napravi neku impozantnu karijeru. I možda se tu skrije neki budući senior? Pa, ja se nadam. Pratit ćemo i malo više sada. Ja evo, tek sam došao, tako da evo sad kroz prijateljske utakmice ćemo stalno asimilirati te mlade momke, da ih vidimo malo kako se ponašaju prema seniorskom nogometu i onda ćemo normalno baciti malo akcenat više i na njih. Mi u ovom trenu imamo jako puno igrača iz škole nogometa koji znači, konkuriraju i igraju standardno ili su na klupi, odnosno ulaze u našu prvu momčad, znači u momčad seniora NK Rudeša, koji su ponikli, odnosno razvijali se kroz školu nogometa NK Rudeša. To je zapravo onda jedan odličan put da pratite nekog od kad je krenuo pa do prve momčadi. Tako. Spomenuli ste odlične uvjete koje pružate i djeci u omladinskoj školi, ali i vaši seniori imaju zaista odlične uvjete. Koliko im to znači? Evo imate moderni travnjak, grijenu dvoranu s umjetnom travom. Koliko to znači vašim igračima? Vjerojatno nemaju svi drugoligaši takve uvjete. To su uvjeti koji njima omogućuju da se osjećaju kao profesionalci, kao pravi sportaši, da osjećaju tu privrženost kluba, mogućnost da mogu dati svoj maksimum. Znači, osnovni uvjeti, ne da su ono minimalno zadovoljni, nego osnovni uvjeti u klubu su zadovoljni na jednoj fantastičnoj razini. Ja volim reći da je Rudeš 11. i 12. klub na nivou cijele Hrvatske. Kad uđemo, da je Bože, u prvu ligu, onda ćemo biti u 10. klubova. I samim time igrači imaju zadovoljne sve uvjete i sve kriterije da budu maksimalno profesionalni, da budu maksimalno odgovorni, da budu fokusirani isključivo na trening, utakmice i da mogu dati najbolje od sebe. Kad smo kod infrastrukture, popularna tema u Hrvatskoj uvijek su stadioni. Postoje li možda neki planovi oko stadiona Rudeša koji bi mogao zadovoljiti uvjete prve lige? Jer inače biste morali u Kranjčevićevo igrati, ako sam dobro upućena. Istina, jer fale, ja mislim, reflektori i određeni broj gledatelja i tog popratnog sadržaja, ali velika je stvar. Ja sam igrao s klubovima isto u Kranjčevićevoj, od Dragovoljca i tako dalje. Nije to isto, moram vam reći, jer ti ispada da igraš svaku utakmicu u gostima. Znači, kad si na drugom terenu, ispada da svaku utakmicu igraš u gostima, to nije adekvatan podražaj i igračima i navijačima i tako dalje. Znači, da bi trebalo se napraviti, to je drago mi je što je vlada to prepoznala, jer vidjeli ste naši susjedi oko nas, cijela okolina je uredila stadione, imaju kampove, imaju zbilja level iznad nas. A mi smo ipak neka država reprezentativna u samom vrhu svjetskog nogometa i mislim da bi to jednostavno naši igrači, naši navijači zaslužuju bolji tretman na stadionima. Kako inače gledate tu problematiku? Evo, najavljuje se stalno taj stadion u Maksimiru, pa možda će biti nova lokacija. Stalno se govori, potrošilo se dosta novca, nikako da se nešto pokrene. Je li zapravo taj stadion, možemo slobodno reći, sramota s obzirom da smo svjetski doprvaci? Pa sad te riječi, sramote i tako dalje, mislim, slažem se, ali ne bi se volio na to nadovezati sad nekim komentarom. Već problem je, smatram da je ogroman problem napraviti novi stadion u Hrvatskoj, jer Dinamo mora igrati na Maksimiru. Znači, druga lokacija, mene kao navijač Dinama, mislim da bi to stvarno bilo promašaj. I sad problem je ako će Maksimirski stadion ići u adaptaciju ili izgradnju na novo, gdje će biti Dinamo? Europske utakmice bi igrao u Osijeku ili Rijeci, što nije zahvalno. Prvenstvene utakmice bi igrali na Kranjčevićevoj, koji isto tako zahtijeva adaptaciju. Mislim da je prvi korak trebao biti da se napravi nacionalni stadion, nacionalni stadion sa nekim manjim kapacitetom da se zadovolji pro forme, nego nacionalni stadion za Hrvatsku je morao biti od 40 do 50 tisuća stanovnika. To je već trebalo biti gotovo. Jel tako? To je znači zbog hrvatske nogometne reprezentacije i cijelog hrvatskog nogometa to trebalo biti zadovoljeno. U tom periodu bi Dinamo igrao svoje sve utakmice na tom stadionu dok se ne sanira ili napravi novi Maksimir, adaptira ili kako već, nebitno. Ali ako će se krenuti u adaptaciju Maksimira, mislim da je hrvatski nogomet na 3 godine, 4 godine u jednom ozbiljnom problemu.
Dobro, vidjet ćemo što će se događati. Stalno vidimo neke nove natpise, pa vidjet ćemo hoće li se nešto konačno pokrenuti s mrtve točke. Davor, rekli smo da zaista imate impresivnu karijeru, vodili ste jako puno klubova. Sad da to sve krenemo nabrati, ne bi nam ova emisija bila dovoljna. Ali Ivane, možemo li ukratko čuti vaš put prije dolaska u Rudaš? Pa ja sam znači kao trener počeo 2013. 2014. godine, znači dolazim iz Krapine i onda sam u svom matičnom klubu gdje sam trenirao kroz sve omladinske selekcije. Počeo sam na praksi kao pomoćnik, kao kondicijski trener. To je bilo znači sezona 2013. 2014. treća nogometna liga Središte. Bio sam tamo godinu dana, malo se upoznavao sa radom sa seniorima, jer me to uvijek isključivo zanimalo raditi sa seniorima, sa prvom momčadi. Nakon toga otišao sam u nogometni klub Kustošija zbog posla i zbog svega preselio sam se u Zagreb. U tom klubu sam proveo 3,5 predivne godine gdje smo zajedno sa tadašnjim glavnim trenerom Renatom Jurčicom, s kojim sam imao fantastičnu suradnju i u drugim klubovima. Ušli smo iz četvrte lige u treću, iz treće lige u drugu. U Kustošiji sam se još zadržao u drugoj ligi godinu i pol. Nakon toga sam imao kratku epizodu u Hrvatskom dragovoljcu kao sportski direktor. Onako jedno zanimljivo iskustvo, ali nisam se baš u tom klubu osjećao najugodnije. Zatim sam opet godinu iza, znači to je bilo prije korone, ta sezona kad je korona prekinula prvenstvo, sam opet sa Renatom Jurčicom kao njegov pomoćni trener bio u Trešnjevci u četvrtoj ligi. Tamo smo izborili plasman ulazak u treću ligu. Te nakon toga osjetio sam nekakav poziv i potrebu, mislim poziv, želju da krenem samostalno sa radom, jer sam već dugi niz godina bio pomoćnik i amoreže sam naučio puno toga. Te sam otišao u Mladost Zabok, četvrta nogometna liga. Tamo sam dvije sezone proveo kao glavni trener. Ja sam očekivao od sebe više da napravimo puno veći rezultat, ali mislim da smo napravili dosta toga, da smo klub malo pokrenuli jednom boljem smjeru sa tendencijom, za željom i borbom za ulazak u rang više. Te ove godine, ovo ljeto, opet htio sam neku promjenu, promijeniti sredinu. Dobio sam poziv direktora kluba Stipe Čondrića, koji me pozvao da bi se priključio ovom projektu sa oduševljenjem. Kao što sam rekao, za mene Rudeš 11. i 12. klubu na razini cijele Hrvatske. Klub sa najvećom ambicijom u tom profesionalno-amaterskom rangu hrvatskog nogometa. I da pače, došao sam u ovaj projekt da probamo izboriti ulazak u prvu. Ne da probamo, nego da izborimo ulazak u prvu ligu. Što biste rekli zapravo obojica, koje karakteristike mora imati trener da bi bio uspješan u svom poslu? Što je najvažnije? Pa vidite, ja mogu reći iz svog iskustva. Evo, 20 godina sam trener. Mislim da ima 200 utakmica vođeni prve lige, isto možda toliko slično druge lige. Kod nas jednostavno u hrvatskom nogometu fali vremena da trener dočeka svoj rad. Znači, i svoju selekciju, tako da se to rijetko kada događa. Znači, to ja mogu reći sad iz svog iskustva. Ja sam samo imao kontinuiran rad od 3 godine u Vukovaru, gdje smo iz druge ušli u prvu B ligu, iz prve B lige u prvu ligu. Znači, to je jedini blok jedan koji sam dočekao sa svojim radom i svojom selekcijom. Sve drugo je bilo ograničavajuće i tu zbilja naši treneri imaju velike probleme. Znam sam po sebi, a moram vam reći da imamo pravi trenera, da nemam ništa protiv strani trenera, ali mislim da imamo zbilja i više Dalića i više Čačića u hrvatskom nogometu trenerskome. To vam mogu sigurno garantirati. E, sada opet vam kažem, to je jedini problem naš, to vrijeme da dočekate neki svoj rad i neku svoju selekciju gdje pretežno to ne dočekate. Mislite dakle da je kod nas ubilježite 1-2 poraza, odmah otkaz? Da, kratak na fitilj. Velika su zahtjevanja, velike su nadanja u rezultat, ali nekad treba biti malo strpljiv i sa određenim igračem i sa određenim sustavom igre da bi se napravio rezultat. To vam je primjer sa zadnji Teklić, momak koji nije sačekan ni u Hajduku, ni čak i u Dragovoljcu, da bi momak pokazao tek u trećem klubu da je on taj. Mislim, sad sam izabrao njega jer mi je pao na pamet, ali to važi po meni za cijelu Hrvatsku. Ivane, što biste vi rekli? Kakav je trenerski posao? Koliko je stresno? Pa stresno je koliko sam sebi nabiješ neke želje i očekivanja od sebe samog prvenstveno i naravno od sredine u kojoj radiš. Da se u Hrvatskoj treneri cijene manje nego
što bi se trebali, to je činjenica. Vidite i sami koliko se brzo, govorimo o prve Hrvatske nogometne lige, sve mijenja. Mislim, ono što je, velim, sve što je šef rekao, znači u Hrvatskoj treneri moraju biti na puno većoj cijeni. Znači, ponekad se stekne dojam da su treneri potrošna roba i često se to događa u našim sredinama. Ja volim reći da je trener osoba koja vozi automobil po autoputu 180 km na sat i on mora biti na tom svom putu i taj put njegov treba pratiti i uprava, naravno i igrač. Trener to mora prenijeti na svoj momčad. Svi vanjski remetujući faktori, znate šta može napraviti sa automobilom na 180 km na sat? Ne želimo zamišljati taj scenarij, ali evo, možemo preći na ove ljepše stvari. To su vaši navijači, prate vas na domaćim, gostujućim utakmicama. Čuli smo da imate posjećenje utakmice od svih klubova u drugoj ligi. Koliko znači ta potpora s tribina? Pa, to tome ne treba uopće razgovarati. Mislim, to je poticaj i jedna odgovornost prema tim ljudima. I ja isto sam cijeli život u sportu i čuo sam svakakve epitete, i dobre i loše, ali bolje je i loš epitet nego nikakav. Kako bih vam rekao, kad nemate neku adresu u životu, onda je problem. Čovjek mora imati neku adresu da bi znao u kojem pravcu će krenuti. Ako su ljudi oko tebe, onda je to podržaj za cijeli klub. Tako da mislim da i navijači, i uprava, i treneri, igrači, i okolina da je na pravom nivou momentalno u Rudežu i ja se nadam da će se tako i nastaviti. Ima li neki poseban naziv navijači Rudeša? Rudež Boys. Rudež Boysi. Dobro, oni isto vjerojatno bi htjeli neki stadion adekvatan. Naravno. Davore, čeka li vas još možda koja derbi utakmica sada prije ove pauze za svjetsko prvenstvo? Kakav je raspored? Raspored je derbi skoro svaka. ali malo je ipak Cibalija tu pokazala da ima jedan kontinuitet. Evo, kao i Rudeš, ove dvije godine nisu puno igrača izgubili. Malo su se nadopunili sa kvalitetom, tako da su odmah da su ozbiljni. I to će biti po meni jedna zahtjevna utakmica i opet mislim da ona neće odrediti kraj prvenstva, ta jedna utakmica, ali će ipak biti bitna i za nas i za Cibaliju, tako da, pošto smo mi u samom vrhu. I znači, po meni u ovom rangu takmičenja nema lagane utakmice. Evo, za koju ste god mislili da ćemo lagano dobiti, a ispadne da dobiješ tešku, a ne pobjediš kao lakšu pod upitnicima. Tako da, evo, Cibalija bi bila taj jedan meč koji nama dolazi iza Istre. Cibalija će biti možda malo svježiji, ali to nema opravdanja. Kad se nastupi proti Istre i kad se nastupi proti ekipe kao što je Cibalija, onda tu nema opravdanja. Tu se mora naći energija i želja i volja za pobjedu. Dobro, nakon toga vama slijedi pauza. Našim vaterinima slijedi svjetsko prvenstvo u Kataru. Znam da je nezahvalno pitanje, ali evo, što biste prognozirali skupina Maroko, Belgija, Kanada? Mislite li da vaterini mogu ponoviti uspjeh iz Rusije? Pa na svakom velikom natjecanju na kojem je Hrvatska postigla velike rezultate, vidjeli ste da je jako bitan ždrijeb i raspored knockout faze. Kako je bilo u Francuskoj, dobro se sjećam, i naravno sad ovo friško u Rusiji. Knockout faza je ta koja je bitna. Znači, mi prolazimo grupu sigurno, kasnije se križamo sigurno. Teško reći, sigurno danas u nogometu, svi igraju nogomet. Malo koliko se ovako pratio Kanadu, da se referiram na to još. Ima jako zanimljive brze igrače. Znači, mislim da će to biti jedna možda utakmica gdje bi narod očekivao lako ćemo, ali mislim da će biti teško. No, smatram da imamo dovoljnu kvalitetu i trenutno stvarno Hrvatska igra jako lijep, jako kvalitetan nogomet. Pobjedama protiv Danske, protiv Francuske. Danska je jedna stvarno ozbiljna reprezentacija. I ja vjerujem da ćemo proći grupu. Mislim da možemo proći grupu i kao prvi. Ali kasnije onda je bitno u osmini finala, četvrtini finala na kog dolazimo. Znači, najbitnije su ta križanja i sad onda kako te otvori, jer skupina jedno natjecanje, to je moje mišljenje, no kao od faze počinje drugo natjecanje. Tamo više nemaš pravo na pogrešku, kao i na prvoj utakmici u grupi, tako i na utakmici u osmini finala. Ako mi to apsolviramo dobro, momčadi će naravno iz kola u kolo, iz faze u faze natjecanje će samopouzdanje rasti i vjerujem da možemo, pa do četvrt finala mislim da bi onako realno, da bi Hrvatska to mogla ponovite, odnosno doći do tog rezultata. Davore? Pa dobro, šta, treba se prvo pohvaliti Alića, selektora koji je napravio neku smjenu generacija, po meni bez ikakvih stresova i mislim da
da oni njegov stožer su zbilja napravili vrhunski rezultat i rade ga u kontinuitetu. A što se tiče ekipe, mislim da imamo kapacitete za visoke domete. I Ivan što je rekao, ja podrazumijevam prolazak skupine jer znamo prilike suparnike, a već u knockout fazi tu dolazi jeli, u jednoj utakmici ne mora pobijediti bolji. U dvije utakmice kupa šampiona Evrope i tako dalje, u dvije utakmice pretežno bolja ekipa pobjeđuje, a u jednoj utakmici nogomet je specifičan, ne mora pobijediti uvijek bolji. Ali ja mislim da mi imamo dovoljno kapaciteta i snage i energije da ti momci mogu napraviti odličan rezultat. Normalno, prolazak se podrazumije, a sve drugo što momci naprave, po meni je to plus. Nadamo se da će Vatreni dobro proći. Kako vam se čini ovaj termin prvenstva? Dakle, ako ćemo opet raditi doček, morat ćemo biti u zimskim jaknama, kape, šalovi, rukavice. Gledajte, prvi put je ovako natjecanje. Biće zanimljivo, biće specifično dosta zbog svih tih popratnih sadržaja u samim gradovima diljem Lijepe naše. Biće zanimljivo. Prvi puta će vjerojatno biti takav. Prvi puta je takav termin. Ja mislim da i posljednji su da će se još koje prvenstvo odigrati u našoj nekoj bliskoj budućnosti u takvom van svjetskog prvenstva ili velikih natjecanja terminu, znači da je u zimi. Biće zanimljivo, sigurno novo nekako iskustvo za sve nas navijače. Gledat ćemo, pratit ćemo, navijat ćemo. Idete li možda u Katar? Ne. Ba, ne, pretežno nemamo ni vremena. Moramo se baviti sa svojim ekipama i selekcijom i tako dalje. Tako da, evo, nemamo šta posebno raditi vezano za ovaj termin. Meni čak u nekim momentima i ne djeluje toliko loše. Zašto? Jer naši igrači nakon kraja sezone imaju 60-70 utakmica u nogama, a sad će imati duplo manje. Znači, po meni neće biti potrošeni toliko kao sada na polusezoni i možda i njima to će i odgovarati, neće morati prolaziti neke duple pripreme, u biti će im prvenstvo biti kao jedna vrsta pripreme za drugi dio sezone, tako da ne mora to značiti ni da će biti loše na kraju krajeva. Doznaćemo i povratne informacije i od trenera i od igrača i od svih i vas novinara da vidimo kako je to sve na kraju ispalo. Moramo se na kraju svrnuti i na Dinamo. Evo, prvenstveni derbi Dinamo Hajduk je iza nas. Jeste li gledali i kakve su reakcije? Mislite li da Dinamo može obraniti naslov? Još jedno nezahvalno pitanje. Dobro. Ivan je više naklonjen Dinamo. Ja sam relativno igrao u Hajduku 10 godina i proveo sam i kao trener i kao igrač 10 godina. Ali moram reći da Dinamo ima veliku prednost, zato jer po meni ima 3-4 Livaje, a eto Hajduku čini mi se to nedostaje da bi on parirao takvom Dinamu. Jer to je po meni, evo što ja spominjem kao neku produženu klupu, nama u ovom rangu takmičenja mislim da to ima Dinamo, jer on ima mogućnost i rotirati igrače, a da mu kvaliteta i rezultat ne pada. Po mom mišljenju to nijedna ekipa u Hrvatskoj, ni Hajduk, ne može i prema tome Zato je po meni u prednosti Dinamo. Pa, mislim, rana faza je prvenstva i to, ali mislimo svi da je ishod već odlučen djelomično, da će Dinamo biti prva Hrvatske po koji put u nizu već. Ja više na to sve skupa gledam, znači, na europski koeficijent naših klubova i na što bolji plasman naših klubova zbog tih ranih kvalifikacija za razna europska nova prvenstva, znači Ligu prvaka Europa Ligu i Konferencijsku ligu, gdje Dinamo sam vuče naš nacionalni koeficijent i mislim da je tu jedan dosta velik problem hrvatskog nogometa i to mi se svidjelo u zadnjem intervjuu predsjednika Hajduka, da Hajduk najviše je dužan hrvatskom nogometu kroz ta europska natjecanja i nama treba, hrvatskom nogometu treba jak Hajduk, znači Dinamo je jak, Dinamo se ustabilio u Europi, Dinamo je nekoliko puta već u zadnjih par godina prezimio u Europi, znači nižu fantastične rezultate, ali nama treba još jedan klub pratitelj, znači Hajduk, da naprave neki rezultat, iskorak, da uđu u neko europsko natjecanje, pa da možemo kroz nekakvih sljedećih pet godina imati čak i dva kluba u Dinamo ili prvak Hrvatske u najelitnijem natjecanju, pa ovaj drugi da može igrati europsku ligu. E tu bi onda sama kvaliteta hrvatskog nogometa, pa plus ta infrastruktura, na tu potenciju eruptirala i hrvatski nogomet bi se podigao puno više. Kad smo kod europskih natjecanja, evo za koji sat počinje velika utakmica na Maksimiru, Dinamo Milan, peto kolo grupne faze Lige prvaka. Idete li na utakmicu?
Pa, ste uspjeli doći do najtraženije stvari. Neću sad protiv stadiona, ali ja pretežno ako nemam ložu, baš nisam navijač neki za sjest tamo, ali nema veze, ne pričam to zbog toga, nego ajde, imam i bolji pregled, imam i repeat tih akcija i tako dalje. Čak trenerski možeš i puno bolje detektirati utakmicu, tako da nema se šta reći. Čestitat Dinamu i Čačiću na rezultatima i na koeficijentima koje skuplja i koje je rekao moj kolega Ivan. I ja se nadam i uvjeren sam da Dinamo će dati svoj maksimum. To su sve ozbiljni protivnici, jeli? Nadamo se pobjedi, i, i dizanju koeficijenta hrvatskog nogometa. Ajde nam onda, kad se nadate pobjedi, recite rezultat neki. 2-1 za Dinamo. 2-1. Ivane, idete vi na Maksimir? Ne idem. Bio sam protiv Chelsea, inače sam i fan, neću reći navijač Chelsea. Bio sam na toj utakmici. Na kojoj tribini ste bili? Zapad gore. Ako ste fan Chelsea? Išao sam iz trenerskog aspekta vidjeti jednu od najboljih europskih momčadi zadnjih 10 godina koja je osvojila 2 lige prvaka. Navijam za tu momčad i počeo sam navijati za njih. Dinamo plava boja, pa onda glavni grad, tako dalje, London, isto kao i Zagreb, i isto plava boja, tako da sam već prije puno godina stekao simpatije prema tom klubu, pa sam htio uživo naravno to sve vidjeti. Htio sam vidjeti taj moderan nogomet kakav ga i trener Thomas Tuchel, kojem je to nažalost bila zadnja utakmica u Chelsea-u. Za utakmicu bit će teško. Teško, nezahvalno je prognozirati nešto takvog. Naravno da bi volio Dinamo pobijedi, ali bit će jako teška utakmica. Milan se diže na, ajmo reći, na stare staze slave gdje su nekad bili. Imaju odlične individualce, pojedince i bit će jako teška utakmica za Dinamo. Hoćete nam vi isto reći neku svoju prognozu rezultata? Loš sam prognozer, ali mislim da će Milan to pobijediti. Znači, vi ste se podijelili, vi ste za pobjedu Milana, vi ste za pobjedu Dinama. Vidjet ćemo večeras oko 23 sata kako će to sve ispasti. Gospodo, hvala vam puno na gostovanju u Time Outu. Naravno, vidimo se nekom drugom prilikom. Evo, kada izborite plasman u Supersport Hrvatsku nogometnu ligu? Hvala vam na pozivu. I nadamo se vašim riječima. Tako je, da. Hvala vam na pozivu. Pozdrav svim gledateljima. Hvala vam. A mi, dragi gledatelji, idemo sada vidjeti što ima novo kod Stjepana Urse. Tananina. Opa, pozdrav ekipa moja, evo da gospodin prođe, izvolite gospodine. Pozdrav ekipica moja, dobrodošli u Old School 2. Ovo je druga epizoda i u ovoj epizodi pokazat ću vam nešto što ja nazivam velika okrugla ramena. Pokazat ću vam tri bitne vježbe za velika okrugla ramena. Ramena dijelimo na tri podjele, ajmo reći, deltoidi se dijele. Srednje rame, prednje rame i stražnje rame. Pokušat ćemo pogoditi sva tri ramena tako da vam objasnim koje vježbe za te osnovne vježbe za ta tri ramena bi bile potrebne da vi radite u svojim teretanama. Nemojte propustiti ovaj nastavak. Idemo pokazati kako se to radi. Let's go with Tata! Let's hit the dance floor. Don't work too hard, my break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks, I hit my backstroke. Knock on the door. Vrlo bitna vježba, ali vrlo bitna vježba za velika ramena bi bio potisak rameni. Moj savjet za početnike je da ga rade sa klupe ili ti stolice, kako god to ćemo ju nazvati. Zašto ga radimo sa klupe i zašto je početnicima bitnije da ga rade sa klupe nego kad ga rade stojeći? Zato što stabilizacija tijela će sigurno biti bolja i imat ćete bolji balans kada se radi sa bučicama, a ne šipkom. Znači, srednje rame, prednje rame. Pokret koji izvodimo treba biti jednoličan. To je kao i sa bučicama na benču, ako se sjećate u prošloj epizodi. Kontrolirati. Gore imamo udah i dole imamo izdah. Možeš pustiti dole, ja ću sada isto s tim. Sad gledajte kako to profesionalci na primjer rade. Najveći bi problem bio kad bi disali bez veze. Dok ovo radite, kontroliraj disanje. Ono što sam rekao, razlika između benča sa bučicama i ramenog potiska bučicama je samo u nagibu. Ali kontrola utega je vrlo bitna i pazite da i lijeva i desna ruka budu
ujednačene i da se paralelno dižu prema gore. Da ću 10 puta digni trameni potisak 50 kg. Nemaš ovo sa 50 kg. Ajde, kladi se, pa ne kladi, pa nisam ja, ba. Pruži ruku, 100 eura, burazi, to je to, šta? Evo ga, sam vidio, puštate, samo pare oči, ne? Kidaj. Nije ovo bilo kakva televizija, ovo je Z1 televizija. Sljedeća vježba se odnosi, pošto su sada u prvoj vježbi imali prednje i srednje rame, red je došao na to zadnje rame. Ovog puta ću vam pokazati kako se izvede superset. Znači, povlačenje sa klupe, kosi nagib i povlačenje na lat mašini na čelo. Evo ga, demonstracija, moj savjet. Prsima probajte biti iznad ove položaja klupe. Zato da možete povlačiti malo šire laktovima iza. Nemojte usko vući, otiće sve na leđa. Idemo. Znači, gledaj. Može šire malo i ajmo. Jedan. Dva. Bez pauze idem na sljedeću vježbu. Malo uže ruke u odnosu kada radimo lat. Znači, tu ga hvatam i položaj gdje ga vučem je položaj čela, znači ne vučem ga dole na prsa, nego ga vučem na čelo. To je to, bravo. Hop, bravo. Savršeno. On je već iskusan vježbač i profesionalni sportaš, tako da njemu ove stvari leže. Probaj. Nećeš požaliti sigurno. Treća po redu vježba je zasebna vježba koja se radi za srednje rame, provlačenje na kroz kablovima. Nju izvodimo na ovaj način, lagano, jel vidite ovo, skroz sam noge povukao do početka šipke. Lagano se oslonim i držim se ovom rukom. Položaj do 90, da tako, paralelno sa podlogom vučem. Zašto je ta vježba dobra? Dobra je zato što ćete stimulirati završno to srednje rame ili ti završnim, ajmo reći točno završnom vježbom ćete stimulirati točno određeno mišićna vlakna na tom srednjem ramenu koje bi trebali pogoditi. Prikladna je za početnike zato što se dobro možete namjestiti i zaista možete dobro pogoditi srednji deltoidni mišić. Ramena možemo izvoditi na razne načine. Ono što se uklapa u zadnje rame još kao bonus vježba je bio trapez. Trapez je mišićna skupina koja se prostire duž naših leđa skroz prema vratu. On je dugačak mišić i zahtjeva puno kila i veće opterećenje za razliku od ramena. Odabrali smo dvije vježbe, to je I don't know i slijeganje ramenima na šipci, koja je definitivno jedna od najboljih vježbi za trapez i tu zaista, ali zaista, možete povećati slobodno kilažu i probati vaše maksimume. Ajde, mali! Ne morate sa ramenima pretjerivati, ali bilo bi lijepo da u vašem treningu imate u svakoj vježbi 3 do 4 serije i 5-6 vježbi. Velika ramena, kako ćemo ekipa dobiti velika ramena, je jednostavan proces. Kontinuitet. Ramena zahtijevaju kontinuitet. Ja na svom primjeru i iskustvu vam mogu reći da kod ramena nema zafrkancija. Ona su prva mišićna skupina koja opada kada ne radite, ali su najljepša mišićna skupina koju redovno radite i gradite. Stvarno vam želim pomoć i želim dati sve od sebe da vam pokažem da je ono što je najbitnije je disciplina i kontinuitet. Ako redovno radite ramena, ona će biti predivna i bit će sigurno jedna od najljepših mišićnih skupina koje imate na tijelu. Radite ramena, budite uporni, ja vam obećavam brutalan rezultat. Skoro sam zaplakao. Hvala vam još jednom. Idemo jako. Iz dana u dan cilj se ostvaruje, a naše tijelo je sve bolje. Hvala vam puno, ekipa. Živjeli. Dragi gledatelji, bilo je to sve u današnjem Time Outu. Budite s nama ponovno idućeg utorka u 19:05.